Pozdrav ekipa! Evo u ovom videu ćete vidjeti kako iskoristiti neki promo kod za aplikaciju koju ste dobili, jer vidio sam da dosta ljudi kad dobiju promo kod ne znaju kako da ga iskoriste pa pitaju. Ovo je dio znači kako ga iskoristiti na svom Macu, bit će još jedan video kako ga iskoristiti na iPhoneu, iPadu i takvim uređajima. Evo jednostavno otvorite iTunes, App Store, ovdje desno znači imate svoj ID, kliknete na ovaj mali trokutić, pokazat će vam se ovaj meni, imate ovdje redeem ovisi kako se čita, ne znam, i jednostavno kliknete na to, otvorit će vam se ovaj dio i sad jednostavno ovdje upišete znači taj promo kod ili ga copy-pastete i jednostavno kliknete na redeem i aplikacija će se početi skidati. Eto, to je bilo to.